Meni je izrazito drago da smo danas ovdje na području tvornice Glinice Jadral, pripremajući se malo za ovaj događaj, vidio sam da je ona krenula tamo kad sam se ja rodio, 1970. Pa evo, nije loše 53 godine kasnije na ovom području, zahvaljujući aranžmanu između grada Obrovca i HEP-a, vidjeti da je osvanula ova solarna elektrana. To je itekako važna poruka, transformativna poruka prilagodbe novom vremenu i naravno prilagodbe onome što je najvažnije, strategiji energetskoj Republike Hrvatske i što većem korištenju obnovljivih izvora energije. Od 2021. godine u pogonu je vjetroelektrana Korlat. Od prošle godine sunčana elektrana Stankovci, kojoj se sad pridružio i Obrovac. To je međutim tek početak naših aktivnosti u Zadarskoj županiji. U ovom trenutku u različitim fazama razvoja imamo 11 projekata sunčanih elektrana i jedne vjetroelektrane. Spomenutih 60 projekata obnovljivih izvora na području Hrvatske ne samo da će osnažiti proizvodni portfelj HEP-a, već će i bitno doprinijeti ostvarivanju nacionalnih ciljeva, povećavanja udjela obnovljivih izvora i jačanja energetske samodostatnosti. A to su prioriteti koje je postavila vlada Andreja Plenkovića. Povećanje proizvodnje vlastite obnovljive energije prioritet je Europske unije, koja se nastoji što prije potpuno riješiti ovisnosti o ruskim energentima. Iz toga je jasno da je koliko god važna i nezamjenjiva uloga HEP-a u zaštiti hrvatskih građana i industrije od posljedica energetske krize, jednako važno da kao jedna od najjačih energetskih kompanija u okruženju zadržimo potreban investicijski kapacitet.